Molim vas, aktualni sat je pre... Ja mogu pitati gospođu Ivanković kako ona može reći za nas da mi nismo normalni? Jer ona ima potvrdu za nas. Molim vas lijepo, gospođo, zadržite dignitet ovoga vijeća. Molim vas lijepo. Ja sve vijećnike molim. Ja molim, a... Ja bih vas molila, dakle, dajem riječ vijećniku, dajem riječ gospođi Mihajlović. Lijepo molim gospođu, gospodine vijećnike, riječ gospođe.